a kad iz Splita stižu loše ili dobre vijesti, koga mi u Direktu zovemo prvog iskusnog sportskog novinara i komentatora Edu Pecija, koji nas već spreman čeka u Splitu. Gospodine Peci, je li ovo sada trenutak da kažete lijepo sam vam rekao? Pa kad ste me danas zvali, ja sam vam htio predložiti da reemitirate moj zadnji nastup. Mislim da ste vi bili na odmoru kad sam govorio o situaciji u Hajduku i sad mogu samo ponoviti. Neiskustvo, neznanje. Sad mnogi novinari upotrebljavaju moju riječ neznalice, koja možda zvuči malo rogovatno, ali je to čista istina. Jer ovo što se događa danas u Splitu, ovo je jedna atmosfera užarena, atmosfera užasa. Ja u životu ostario sam, nisam dobio toliko telefonskih poziva mnogih redakcija, morao sam, više ne znam kome sam šta rekao, ali bit ću jasan i u ovoj emisiji, jer ja tako radim, ne mogu drugačije. Predsjednik kluba pred večer kaže Kalinić laže i negira puno toga što je ranije rečeno. Kome vi vjerujete i koliko sve ovo što smo danas čuli zapravo treba zabrinuti navijače Hajduka? Pa gledajte, reću vam ovako. To su bile dvije ishitrene presice u kojem se je vidjelo da i jedan i drugi nemaju iskustvo u radu u sportskim kolektivima, pogotovo ovako popularnim kao što je Hajduk. I sad imamo ovu posljedicu zapravo da je grad užaren, jer više se ne zna kome vjerovati. Ja ću vam reći nešto. Presica Kalinića je klasična centarforska napadačka presica. Presica predsjednika Bilića je obrambena maksimalno, pogotovo zbog jedne rečenice Kalinića, mogu to reći na kraju koja je, koja će ga vjerojatno koštati, bit će skupa. Koliko će koštati, teško je reći, možda čak i odlaska iz kluba. Dakle, ovo sve skupa Hajduku nije trebalo. Ja sam rekao kad je Perišić, bila afera Perišić, rekao sam da je to za jedan ozbiljan klub nedopustljivo. Kasnije su se malo povukli iz kluba kad je Perišić platio svoje obeštećenje od 200.000, onda su išli miroljubivo, zabranili su čak i da se pišu komentari navijača. Dakle, shvatili su grešku. Što sad čeka trenera Gatuza? Pitali se Rakitić gdje sam to uopće došao i što će na sve reći Marko Livaja? Pa gledajte, ta rečenica, evo sad ću krenuti od toga što sam malo prije rekao, će sigurno zaboljeti Bilića u povijesti njegove, ja se nadam, kratke karijere kao predsjednika u Splitu, jer Hajduk je uvijek imao, znate, predsjednike, ljude iskusne, s rejtingom, koji su prošli svašta, a on nema. Još ću to kazati jednu rečenicu. Igrača se može napraviti kao Sučića, na primjer sad Dinamo za 5-6 godina da dođe od Bugojna do reprezentacije. Trenera treba duže čekati, a najdulje se čeka sportskog dužnosnika. Tu treba maksimalno iskustvo, a niko u Hajduku koji sad tamo nema nikakvo iskustvo, čak i nadzorni odbor. Ova rečenica koju je izrekao danas, ja vjerujem u 100% Kaliniću, da mu je predsjednik kluba rekao da su problem slačionica, odnosno Livaja i Lovre, Kalinić će ga skupo koštati. Igrači su takvi, sujetni su, osjetljivi su, ja to razumijem. Oni su uvijek na pozornici. Prema tome, neće biti ugodno. Hajduka očekuje prvo derbi, pa ne bi čak volio da se dogodi ono što bi se moglo dogoditi. U svakom slučaju nije dobra situacija i ne znam kako će se svega ovoga izići, ali ponovit ću još jednom, to traje dugo, predugo i red je da se tu nešto dogodi. Ponovit ću još jednu rečenicu koju sam rekao svim medijima danas i red je da kažem mom dragom RTL-u, a to je, gledajte, red je da gradonačelnik pod hitno sazove izvanrednu sjednicu grada Splita, koji je većinski vlasnik Hajduka. Danas se o toj mojoj rečenici, koja je kratko napisana u nekoliko medija, govorilo na mnogim punktovima u Splitu, čak na jednom užarenom mjestu gdje su mnogi Hajdukovci to breću, gdje su mi kao navijači zamjerili, nisu to što sam rekao grad, nego što sam rekao samo Puljak. Oni kažu dodaj tu i Keruma i Oparu Krstulovića, jer svi su oni na neki način sudjelovali u tome da Hajduk sada nema vodstvo, ne sada, nego dulje i teško će ga imati. Ja ne znam ko će se prihvatiti od ozbiljnih ljudi da dođe u ovako rastrojeni i narušeni Hajduk. Gospodine Peci, koja je vaša pretpostavka? Ostaje li trener ili ne ostaje?
vi znate moje mišljenje, ja sam to izrekao u vašem programu nakon slučaja onog prvog još kad imao incident sa novinarom Bilićem. I nakon svih mojih saznanja koje imam iz Italije, imam puno prijatelja s kojima sam se konzultirao, ništa ne volim govoriti na pamet, on nije trener za Hajduka. On nije trener koji stvara, on je trener koji vata na galamu, na viku, strahu poštovanje, ono znate kako to mora biti i to ne može dugo izdržati. Jer jednostavno jedan autoritet postoji, to sam naučio od mojih dragih učitelja, Zebeca, Ivića, Mladinića i tako dalje, u sedlu te drži, kad si u nogometu, samo autoritet znanja, a on očito tog znanja nema da vodi Hajduka i ja mislim da on dugo neće ostati, ali je pitanje kako riješiti obeštećenje koje je navodno 2 milijuna eura, jer Hajduk tih novaca nema, tako da je to jedna slijepa ulica iz koje će biti vrlo, vrlo teško izaći ovih narednih dana. Vjerovatno će biti još, nisu se oglasili niko iz nadzornog odbora, kaže Kalinić da su se svi sakrili kao u mišu rupu, što također vjerujem. Ali eto, sad je Kalinić doživio ono što je nedavno doživio i Perišić, nije trebalo ni jedno ni drugo jednom ovakvom klubu kao što je Hajduk i zato sam kao stari Hajdukovac, iskreno vam moram kazati, nevjerojatno razočaran i tužan. Hvala vam gospodine Peci na ovome razgovoru, kao i uvijek bilo mi je veliko zadovoljstvo. Lijep pozdrav, pa do neke druge prigode, nadam se s boljim, onako ljepšim temama.